Ono što mogu naglasiti je da prije 10 godina sam ja, kao i svaki građanin Republike Hrvatske, imao povijesnu priliku ostvariti svoja demokratska prava i sudjelovati u formiranju vlasti, u formiranju pravnog poretka i u formiranju nečega što je jako bitno za sve građane Republike Hrvatske, neposrednom demokracijom. Znači, ono što je zapravo zaista bitno je da su tim referendumom tada građani pokazali vlasti da narod ne pripada vlasti, nego da vlast pripada narodu. Mislim da je to jedna jako bitna poruka. Bitna je poruka također istaknuti da se može, znači da sve prepreke koje imamo u funkcioniranju državnih institucija nisu nepremostive i da se to može učiniti kako tada, tako i danas. Jedan odmak od tada pa do današnjeg dana je svakako bio i poučan, jer smo zaista vidjeli što je sve vlast spremna učiniti da tako nečemu onemogući građane. No isto tako, kroz to što smo od tada naučili, znamo da to možemo učiniti i sada i svakako potičem svakog građana da u skladu sa svojim mogućnostima sudjeluje takvim hvale vrijednim inicijativama.